Najslađi muzej u Zagrebu ponovo je otvoren za sve posjetitelje. Muzej posvećen čokoladi poziva sve ljubitelje ove slatke namirnice da uživaju u njegovim eksponatima poželjno natašte. Tijekom nepovoljne epidemiološke situacije mnogi muzeji bili su zatvoreni, pa tako i muzej čokolade. Popuštanjem restriktivnih mjera najslađi muzej u Hrvatskoj otvorio je sva vrata za sve posjete uz naravno mjeru distanciranja. Prošlog petka smo otvorili nakon 2 mjeseca pauze. Moramo reći da smo se jako radovali ovom danu, kako mi osnivači, tako i naši djelatnici, jer smo 2 mjeseca bili besposleni, 2 mjeseca je prostor bio zatvoren, bio je unutra dosta mračno i depresivno, ali evo u petak je napokon opasilo nas sunce i napokon smo upalili svjetla i čekamo sve oni koji imaju volje i vremena doći, koji se ne boje bolesti. Za njih smo čak, za te koji se malo više boje, pripremili smo dezinficijense, ljude upućujemo u kružni tok, tako da zapravo se ne susreću. Moguće je držati unutar muzeja socijalnu distancu, prostor je dosta velik, u njega stane dosta ljudi i zapravo kad god vas je volja, mi vas tu čekamo. Zagrebački muzej čokolade tematski je park posvećen toj namirnici i njenom kulturološkom, povijesnom i geografskom značenju. Moram reći da dio posjetitelja dolazi upravo u muzej, dio njih očekuje da su stigli u slastičarnu pa samo čekaju šta će pojesti. Mi smo se odlučili za jedan malo inovativni koncept muzeja u kojem zapravo pričamo priču o povijesti čokolade i to je priča koja traje više tisuća godina i stvarno je kompleksna i ima se što za ispričati. Pratimo to sa izložcima koji su u muzeju, koji opisuju cijelu tu njenu povijest, a kroz cijeli muzej istovremeno se i konzumira čokolada na našim degustacijskim točkama na kojima nudimo što od zrna kakaovca, krute i tekuće čokolade i tako nudimo čokoladu u 9 oblika. Svi oni koji su željni jako puno čokolade, ako misle da će baš ona tu u potocima teći, za njih je možda slastičarna bolji izbor, ali za sve one koji su voljni degustirati i pritom učiti, prava stvar je doći u muzej čokolade. Posjetom muzeju čokolade u Zagrebu posjetitelji se potiču da treniraju svoja nepca i uživaju u čokoladi dok je konzumiraju. Održavamo radionice u kojima pričamo zapravo o utjecaju teroara na čokoladu. To znači da kakaovac koji raste primjerice u Africi i ona iz Južne Amerike nemaju isti okus, daju potpuno drugačije proizvode. Učimo ljude da treniraju svoja nepca, da vide te različitosti, zapravo da nauče uživati u čokoladi onako kako je recimo vino postalo namirnica koju konzumiramo sa osobitim guštom i u koju ulažimo naša osjetila i razmišljamo o njoj dok je konzumiramo, mi bismo to isto htjeli za čokoladu. Ona je puno više od nekakvog šećernog sneka koji onako s nogu uvacimo u usta i zaboravimo što smo pojeli. Ja za svoju najdražu čokoladu znam kad sam ju pojela i znam kad je to bilo i u kojim okolnostima i čokolada je nešto u čemu možete uživati s prijateljima na isti način na koji uživate primjerice u alkoholu ili nekoj drugoj dobroj hrani. U muzeju čokolade, osim što imate priliku uživati u toj slatkoj namirnici, možete vidjeti pregršt eksponata od drevnih mezoameričkih kultura preko raskošnih europskih dvora do industrijske revolucije. Povijesni razvoj čokolade je jako dugačka priča, veoma zanimljiva. Mi u Muzeju čokolade pratimo kronološki priču, dakle 4000 godina dugu, od najranije povijesti kada su indijanska plemena u Južnoj Americi koristila zrnje kakaovca i kao hranu i kao platežno sredstvo, pa sve do današnjih dana kada je čokolada zapravo jedna od najpopularnijih namirnica. Čokolada je na europskom tlu prisutna od 16. stoljeća i u svojim počecima konzumirala se u obliku slatkog napitka. Čokolada je zapravo jako dugo putovala u Europu, tek u 16. stoljeću je čokolada došla u Europu i kada je došla u Europu prvo je došla dakle, na španjolski dvor, pa na francuski i zapravo možemo reći da je samo visoko plemenstvo koristilo čokoladu. Ono što je zanimljivo je zapravo da čokolada kao namirnica nije bila poznata u obliku kao što je danas poznajemo, dakle kao pločicu čokolade koju kupite u dućanu, nego je čokolada bila isključivo napitak i nešto slično kavi. Dakle, samo odrasle osobe su pile čokoladu, dok djeca nisu znala za čokoladu. Djeca su prvi put konzumirala čokoladu tek u 19. stoljeću, kada je ona napravljena kao mliječna čokolada, kada su dodali šećer i kada je ona recimo postala slična današnjoj verziji čokolade. U muzeju postoji posebna prostorija koja govori o čokoladi kao društvenom fenomenu koja se na europskom tlu poklanjala i bila je jedna od najdragocjenijih poklona. Sad se nalazimo u zadnjoj prostoriji u Muzeju čokolade, koja je zapravo namijenjena kao prostor gdje se objašnjava društveni fenomen čokolade, koji je danas u društvu veoma popularan. Dakle, čokolada se u raznim prigodama daruje kao poklon, dakle svakome, svako voli čokoladu i ovdje zapravo pričamo i o povijesti tog fenomena jer znamo da od samog početka i nastanka čokolada se poklanjala. Dakle, kraljevi su poklanjali svojim vojnicima čokoladu, tako i do nešto recentnije povijesti, pa je kraljica
Viktorija poklanjala svoje vojnike posebnim čokoladama i ovdje se zapravo bavimo tim fenomenom, ali između ostalog i zadnjom vrstom čokolade, dakle takozvanom rubi čokoladom. Od ove subote muzej počinje s održavanjem radionica u kojoj će svi posjetitelji moći sudjelovati u pripremi čokolade po svom receptu. Od ove subote krećemo sa radionicama za djecu. To će biti radionice izrade dekupaž šalica i slično. Također uključit ćemo i recepture iz 19. i 18. stoljeća, pa će zapravo polaznici moći sami napraviti svoj recept i svoju čokoladu. Radionice će se održavati u ovom prostoru, u središnjem prostoru muzeja, koji je inače jedno interaktivno mjesto, služi za predah nakon razgledanja postava i zapravo veoma interaktivno mjesto gdje se mogu probati, pomirisati različiti sastojci koji dolaze u čokoladu i slično. Muzej radi svakog dana osim ponedjeljka od 13:30 do 21 sat, a vikendom od 10 do 21 sat navečer. Ako ne znate gdje ćete za vikend, Muzej čokolade je pravo mjesto za vas.